Dragi moji, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Sreda je, pa je vrijeme za novo kolektivno čitanje. Danas ćemo da napravimo jedno spontano sredino kolektivno čitanje. Vi koji ste novi, da znate, ako će da vas privuče ovaj video ili naslov koji ću da stavim za ovo današnje čitanje, bit će ovdje neka poruka za vas u prvom delu ili čak možda celo čitanje za vas, ok? I u drugom delu ovog čitanja za svaki horoskopski znak ću da izvučem 2-3 karte pa da dobijete još neku, znači konkretnu informaciju za vas ili odgovor. Danas imamo pun mesec, da znate, u Škorpiji, pa imamo sutra kraj retrogradnog Merkura, mnogo su intenzivne, znači, energije, emocije, pojačane strasti, znači, intuicija radi 200 na sat, tako da, kao da u toku nekoliko narednih dana, sve će da se ovdje raščisti, razjasni. Da li vi treba da, znači, si postavite neko pitanje, pa da onda budete spremni za neki odgovor, znači da li vi ili da li treba, znači isto tako donesete neku odluku za neka od vas, vrlo, vrlo moguće ovih dana. Obratite pažnju na snove, isto tako, ok? Ajmo sada. Šta ovdje sve leti? Sve leti ovdje. Luda. Evo, da. Znači, promjena. Jesmo mi to spremni? I nisam rekla, znači, ovo ne mora da bude vezano samo za ljubav. Može da bude vezano za bilo koji drugi odnos ili situaciju i uvek mogu biti uloge zamenjene, da mi to znate, ok? Ajmo sada da vidimo. Ha, vidite šta? Pa imamo ovdje vatra. Ha, možda ste vi vatreni znak ili imate posla sa vatrenim znakom. Evo, ja sam rekla pojačane strasti. Evo, pun mjesec u Škorpiji. Neko, znači, mnogo vas želim, nekome ste mnogo privlačni, ali ova osoba je nezrela. Kao da ova osoba ne zna kako sa vama. Kao da, znači, i ova osoba uvek samo igra na kartu zavođenja, strasti, da vas zavede, ono, kao da šta god da uradi pogreši, kao da onda sve misli da će da se iskupi sa, znači, da se pokaže kao dobar ljubavnik, ljubavnica i slično, ono, znate? Kao da, znači, misli da sve može da se reši dobrim seksom, da izvinete, znači, tako ta osoba razmišlja. Ali evo, vidite, ova vatra ovdje, kao da, znači, ova osoba gori od želje za vama. Što ste im uradili? Obešen je ovdje, ha? Da, imamo ovdje po 8 štapa. Jau. Da li ova osoba često putuje? Da li vi često putujete? Ovdje, znači, trenutno, da li se neko povukao? Da li ovdje neko razmišlja o cijeloj ovoj situaciji? Vi ili on? Imamo ovdje i ribu. Znači, neko treba ovdje da donese neku odluku. Definitivno, neko treba da ovdje da nešto promeni. Imamo tu situaciju. 8 štapa, pa as, novčić, imamo ovdje. Wow, ovo je konkretna ponuda. Da li će ovaj Peter Pan da odraste ovdje konačno? Da se sabere ovdje, da znači, kao da nekome je tako bilo lakše. Kao da neko nije bio spreman da preuzme odgovornost. Šta god to značilo, čak i vi koji ste u braku, isto za vas ovdje znači, ako ovo jeste za vas. Ali evo, ovo je početak jednog stabilnijeg, zrelijeg perioda. Ako je ovo neobavezna veza, ovo je bome ponuda za ozbiljnu vezu, za zajednički život, bračna ponuda i slično. Kao da ovdje, znači, ako ste se vi sada povukli, ili ako se je ta osoba povukla, ili čak možda neko otputovao, ili će uskoro, znači, kao da će neko da mnogo razmišlja o cijeloj ovoj situaciji, pošto kao da ćete nečije, ono, želja, inspiracija gori, neko od želje za vama. Kao da neko ne može da podnese, znači, da bude bez vas, ono. Mnogo je ljubomorna, posesivna osoba u pitanju, isto tako, ali sve krije. Ima kacigu ovdje, znači, sve krije. I uvek je, ko što sam rekla, uvek je mislila da sve može da se reši. Čim je strast, čim je, ono, vatromet strastima, sve može da se reši. To je najbitnija. Sve ostalo, sa tim ćemo da sredimo. Pa ne može tako. Aha, neko ovdje sazreva. Upravo tako. Znači, neko će da shvati šta želite vi i šta vam fali u stvari. Ovo mi se mnogo sviđa. Ovo ima potencijala, da znate. Čak možda ova osoba ne živi u istom kraju, gradu, državi, ako je ovo neobavezna veza ili ste se tako upoznali, znači, može na nekom putovanju ili čak preko društvenih mreža za neke od vas. Ovo mi se mnogo sviđa, as novčića, da li ovdje prstenčići isto tako stižu za neke od vas, tri mače imamo ovdje, aha, slomljeno srce, evo kralj novčića imamo ovdje. Da, neko ovdje, kao da neko se mislio, ajde što duže mogu da živim samački život, da ne odrastam, čak ako ste i vi u braku s tom osobom, ako vi živite, ono, ajde što duže da kupim vreme, da skrenem pažnju moje osobi, znači da ih zaludim, ono, znate, da se pokažem kao najbolji ljubavnik, ne znam zbog čega ovdje ovo osjećam, znači kao da je, sve misle da će sve da reši sa tim, znači, gore i nebo situacije, ono, između vas, požuda, strast, ono, znate, kao da je mislimo, sve možemo sa tim da rešimo, onda ne moram da odrastem, onda ne moram da se promenim, onda ne moram da preuzmem odgovornost, znači, čim bude moja osoba nasmejana, srećna, aha, pa nije baš tako, nije baš tako, znači, ali ova osoba će sada da shvati da nije tako, da fali nešto, evo, 6 novčića, fali, znači, korektnost, fair play igra, fali, znači koliko dajem, toliko dobijem, fali to ovdje. Ova osoba kao da se menja, što sve, evo, čuda se dešavaju i to. Aha, 7 pehara imamo ovdje, čak ako je ovdje neko i zauzet, neko ovdje kao da, ili ste vi zauzeti, ili ta osoba, ili obe strane, znači, kao da ovdje neko planira da konačno preseče, donese odluku šta više želi. Ili pre svega bi ja rekla da ova osoba nije ona zauzeta, znači, za većinom od vas. Uzmite šta i kako rezonuje sa vašom situacijom, ali nikad niste načisto znali na čemu ste, šta možete da očekujete, čak i ako ste vi u braku s tom osobom, znači bolela vas je glava od te osobe, uvek sve lako ćemo, a kad nešto treba pobegnu, ono, znate, pa opet dođu po vas, opet ono obrlate, opet su puni strasti, želje, ono, prema vama i opet pobegnu, kad treba nešto da se popriča ozbiljno, znači, i slično ovdje, da se preuzme odgovornost i slično. Ali ova osoba kao da će konačno da sazreva. Ili se to već dešava ovdje. Evo, ljubavnici, kao da ljubav, vaša ljubav menja ovu osobu. Eto, znači, to je moguće ovdje. Imamo blizanca ovdje. Evo, 10 novčića, ja vam kažem. Menjate ovu osobu kao da vaša ljubav, ta snažna, ovo je počelo kao strast, kao ludačka hemija između vas, znači pojačana hemija, strast, ono, fatalna privlačnost. Tako je počelo. Ali ova osoba neplanirano i nije to htjela, znači kao da se zaljubila u vas, ne znam više šta ih je snašilo. I zbog toga sada vidi da to nije dovoljno. Odličan seks, naravno, poželjno, ali nije dovoljno, da vi želite više, da vi želite nešto dublje, jače, znači, od toga. Neka to zadrži, ok, ali želite i više od toga. Želite bliskost, skini tu kacigu, želim bliskost, znači, želim da me pustiš unutra, želim to. Opa, evo, 10 novčića imamo ovdje, bit će ovdje, skinit će ovo osoba kacigu. Reciprocitet imamo ovdje, aha, znači, upravo tako, aha, 9 pehara, ispunit će vam se želja, ja vam kažem. Opa, ovo nam se mnogo sviđa. Aha, mnogo ste lepi ovoj osobi, privlačni, jako ste samopouzdani. Znači, vi ste u energiji, bit ću ja dobro, sad bez tebe, neću da molim nikoga. Znači, ja znam koliko vredim, ja znam šta ti pružam, ja znam, znači, šta mogu da ti ponudim. Ako ti, stavi onda još 5 kaciga ovdje, ako ti je tako lakše, ali znači, ne želim više po starom, želim više. Želim bliskost, skini tu kacigu, pusti me unutra, znači preuzmi više odgovornost, želim muškarca, ne želim više Petar Pana ovdje. Da, bilo mi je to zabavno, bilo mi je to privlačno na početku, ali sada želim muškarca, žensku, znači želim da pričamo, želim isti odnos, želim fair play igru, želim to, želim da skineš ovu kacigu i da se osjećaš dobro u svojoj koži kad si pored mene, želim da mi veruješ, želim to, želim takav odnos, znači. Znači, ovo zadrži slobodno, znači, kako smo počeli, sve to odlično, tu strast i to, ali želim više. Znam, pošto vidim u tebi potencijal, znam da možeš više. Opa, kako čitanje žestoko imamo ovdje, 9 novčića. Vi koji mnogo radite, očekujte isto tako, znači, uvećanje zarade, ako čekate neki novac, stiče novac, isto tako vrlo moguće da neko planira isto tako, znači da promeni izgled ili da počne da vežba, smrša i slično, znači da se posvetite sebi. Opa, kula, evo Škorpije i pun mesec u Škorpiji imamo ovdje, aha, ova bome, ova, znači, pun mesec ovaj, znači, će ovdje da prodrma sve. Kao što sam rekla, sve će da se raščisti, razjasni. Očekujte neočekivano, piše ovdje, unexpected. Očekujte, znači, definitivno neočekivano. Čak za nekad vas možda se i posvađate ono žestoko, pa prekinete, pa raskinete, pa ćete tek da se pomirite ovdje. Znači, za nekad vas imamo i tu situaciju, ili se ovo već izdešavalo, ali evo, kula, definitivno imamo ovdje. Čak možda ste, ko što sam rekla, se ovo već izdešavalo, ali neće ovo, aha, vidite spehara, znači, ma kakvi. Ma nema šanse, znači, da vas ova osoba ostavi na miru, samo da znate vi koji ste već, znači, se posvađali ili raskinuli sa ovom osobom. Ali imamo ovdje dva viteza, duše moje. Što je ovdje? Još neki novi odvarač? Da li ste vi već počeli da se viđate sa nekom drugom osobom, vi koji jeste sad na pauzi sa tom osobom, što biste rekli, ili ste završili čak? Jel imamo i tu situaciju? Ili ova osoba kao da im je noćna mora samo pomisao da vi se viđate sa nekom osobom? Znači, sa nekom novom osobom. Imamo, znači, i tu situaciju za neke od vas. Jao, kako čitanje! Ajmo da vidimo. 9 novčića. Mnogo mi se sviđa ova kula. Kao da će da raščisti sve ono što treba da ostane, ostaće. Biće bolje, ako je to moguće. A sve ono što ne valja, što vas je sabotiralo, što vam je rezalo krila, znači sprečavalo vam da živite kvalitetan, dostojan život vas. Bome, znači, tako će i da bude. Neki ljudi će da ostanu u prošlosti situacije, bilo ovo privatno ili poslovno. Definitivno, bit će onako kako je najbolje za vas. Vi ste sada spremni za 10. novčić, a sa kim, to vi znate. Šta je moguće, šta nije moguće. Wow, kako je čitanje. Ajmo da vidimo. 9 novčića. Ova osoba, znate šta je njihova glavna fora? Plaši se da skine kacigu. Znači, u prevodu. Plaši se da bude ranljiva sa bilo kim. Ima problem, znači, ima problem sa samopouzdanjem. Definitivno. A vi ste ovdje 9 novčića. Vi se osjećate odlično u svojoj koži. Oni se ne osjećaju dobro u svojoj koži. Osjećaju se sigurno. Kada imaju neko, znači, kada imaju neko odstojanje, ono, kada imaju malo zida podignuto. Kao da im je srčana čakra zablokirana zato što oni to žele. Tako im je lakše. Ali znaju da vi ne pristajete više na to. Ili će da bude kako treba, sa 6 novčića, ili, znači, nemam još odara, wow, pa aspehara, evo, rezerva se pije, crveno vino. Imamo ovdje, znači, aha, vi ovdje kao da, vi ste spremni za 10. novčić. Imamo i tamo 10 cipelića, znači 10. novčić. Aspehara, da li će ovo da bude za nekad vas nova ljubav, nova osoba? Ili novi početak sa ovom osobom, to vi znate. Aspehara, pa 7 novčića, aha, ovo se je čekalo ovdje i sad ste spremni, 8 štapa, evo. Neočekivano, neočekivana akcija, neočekivane ponude, neočekivani čak i novi udvarači, novi potencijalni partner, vi koji ne želite da se vraćate na staru, ili čak vi koji dobro znate da ste možda prerasli sa ovom situacijom, možda to za nekad vas treba da si ovdje prizna, da možda više ne želi tu osobu, ne voli tu osobu i slično, da kao da vas zove za neke od vas neka nova energija, ako je to za vaš slučaj. Znači, ili ako ste već čak i duže vremena sami, očekujte ovdje, bome, kad se najmanje budete nadali, da li je to preko društvenih mreža da upoznate neku osobu, znači preko aplikacija, ako jeste otvoreni za to, ili ako niste otvoreni za to, neka osoba koja često putuje. Čak možda, znači, ne živi u istom kraju, gradu, državi kao vi. Ok, da znate. Evo, 6 novčića stiže ovdje, vaša nagrada, dobra karma, što bi se reklo, 6 novčića. Ali za mnogo od vas bit će to sa tom osobom. Kao što sam ja započela ovo čitanje. Sad vi znate kako i šta rezonuje sa vašom situacijom. Ok, definitivno. Očekujte i neki lepi gest, romantični gest, poklon i slično. Neko će htjeti da se trudi ovdje. Osam štapa čak da vam ponudi vrlo moguće neko zajedničko putovanje da znate. Ajmo da vidimo kulu. Aha, evo, ovo mi se mnogo sviđa. Kraj mnogo stresnog, mučnog perioda. Ali znate kako, vi koji ćete da nastavite sa tom osobom, bit će ovdje izazov za vas da ostavite prošlost u prošlosti, da započnete sa onom ludom što nam se okrenula na početku, znači da započnete totalno novo poglavlje, ok, i da ostavite prošlost u prošlosti, da ne čitate knjigu unazad. Ok, znači to će da bude ovdje za vas definitivno izazov, ako jeste spremni za to. Ovan lavstrel, evo zvezda, wow, ovo je odlično, zvezda, ispunjenje želje, sna, mnogo nečeg što vam je bitno. Zvezda, ovo vam je potvrda, što god vam je u srcu, što god želite, nešto mnogo veliko, bitno, čak možda nedostižno trenutno, tako se osjećate. Ovo je vaš znak od vaših anđela, na pravom ste putu. Ok, zvezda, velika arkana koja predstavlja isto tako, znači horoskopski znak za Vodoliju. Ovo je odlično, evo positive, hope, spiritual healing imamo ovdje, evo i pobjeda. 6 štapa, pobjeda znači vas čeka ovdje. Vi koji već jedno vrijeme mnogo radite, trudite se, znači niste nešto zadovoljni, nema tog uspeha, zarade novca koji vi to želite, znači promijenit će se ovdje situacija totalno neočekivano preko noći. Nema odustajanja, na pravom ste putu, samo napred, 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 ok? Potrudite se, znači radite još više ili nešto promijenite, ali čeka vas, ispunit će vam se ta želja, znači taj san. Ima čak možda neka javna ličnost za neke od vas ovdje, ili će tek da postane javna ličnost, znači za neke od vas, ali samo napred, neočekivan, znači ovdje preokret, preko noći uspeh, da znate, ali nakon što vi odradite svoj deo posla, nakon što ćete vi mnogo da se potrudite, znači da uložite sebe, mnogo vremena, truda, novca, energije, na kraju vas čeka veliki uspeh, da znate, ok? Ako jeste spremni za to, ili ako ste već odradili taj deo posla, stiže sada znači neočekivan preokret ovdje, ok, da znate. Kralj pehara imamo ovdje, aha, jao, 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 imamo ovdje ribarak škorpija, dalje ovdje neko malo voli više da popije, znači, ili kad ih vi iznervirate, pa onda, znači, kad ne zna, kada osjeća nemoć, kad ste vi u pitanju, onda ide pa izlazi, pa onda ide pa se provodi, pa onda ide pa malo više popije, znači, ovo je sad specifično nije za sve vas, ok? Ali definitivno, znači, kao da, vrlo moguće i da, ako je to vaš slučaj, očekujte neku pijanu poruku i slično, uskoro da znate, ok? Ajmo da vidimo, vitez pehara. Bože, kako ovo simpatično čitanje, skini kacigu, skini kacigu. Želim da skineš kacigu, pošto znam šta je ispod kacige, ali znate šta je fora, ta osoba ne zna. Vi vidite potencijal, ali ova osoba još uvijek ne vidi i to je ovdje problem. Kao da nema dobro mišljenje, najbolje mišljenje o sebi, čak ako se možda ta osoba i predstavlja da su cari ili carica, ono, znate. Kada je sama, kada se pogleda u ogledalo, ne sviđa im se baš ono što nađu, što vide, znači, a vidite vas ovdje, kako ste spontani, kako se osjećate dobro u svojoj koži, totalno kontra ovdje, zbog toga. Ajmo da vidimo još vitez pehara. Jao, evo, pošto imamo 20 deka, 9 novčića. Biće to u redu, evo pa štapa, biće to u redu, evo snaga, upravo tako, samo zadnja karta potvrda. Skupit će ova osoba hrabrosti i smelosti, znači kao da, ko što sam rekla, evo kako sam se ja malo šalila na početku, zar je moguće, zar se čudo da dešavaju, upravo tako, znači vaša ljubav, prvo ta ludačka želja, strast prema vama, znači pa onda koja je prerasla u emociju, isto tako, još je želja i strast ostala, čežnja i to, znači, ali i požuda sam htjela da kažem, znači, ali ovo je sad nešto drugačije. ovo jeste nešto dublje i ova osoba kao da se odupirala tome, pošto nije ovo htjela da se desi, ali kao da će konačno da prihvati, znači šta da ja više radim, tako je kako je, jesam se zaljubio, volim te, znači i šta da radim, ne mogu da pobegnem od te emocije, šta si mi uradila, šta si mi uradio, kao da će znači doći do toga spoznanja ovde, tako, znači sada je vreme, dobro znam da ne mogu da pobegnem od te ljubavi, znači dobro znam kako se osjećam, jesam se pokušavao da se borim protiv te ljubavi, emocija, pošto ne osjeća se dobro kada je ranjiva, kao što sam rekla, mnogo se boji da ćete da ih povredite, da ih ostavite i slično, ok, znači, ali kao da će sada da kaže, ok, prihvaćam, ne mogu da više bežim od sebe, od te emocije, od te ljubavi, znači i slično. Vreme je da budem, znači da imam ovo hrabro lavlje srce, da otvorim srce. Vreme je, znači, da budem dovoljno hrabra i da verujem u sebe. Čekaj malo, ako mene, moja osoba, šta ovdje imamo? Ja, vidite, 9 novčića, jer ovdje čak i blizanački plamen za neko od vas, ha? Wow, vidite vi ovo, znači 9 novčića na 9 novčića, ova osoba će da shvati, ako me je moja 9 novčića osoba, to ste vi, izabrala, ako ona mene voli, ako me on voli, pa to znači da ja vredim, to znači da postoji, ova osoba vidi nešto dobro u meni, potencijal. Zašto ja ne vidim? Zašto ja ne verujem toj osobi? Ova osoba ima neku traumu iz detinjstva, majka ga je sredila baš, znači, ili tata. Definitivno, kao da nema ni malo vere u sebe, kao da, a pogotovo ne znam zašto se tako osjeća, pogotovo kada je sa vama. Kao da li ste vi jako uspešni, kao što sam rekla, da li ste jako samopouzdani, a ta osoba, imate to zdravo samopoštovanje, ne ono da ste vi arogantni. Zapamtite jednu stvar, osoba koja je arogantna, ta nema samopoštovanja. Ta, znači, uopšte nema samopouzdanja, to im je samo maska. Svako ko je arogantan, da mi to znate, ok, to nije zdravo, znači to je samo maska, evo 6 mačeva, znači, ako me ti vidiš tako, pa znači da to u meni postoji, pa da pronađem, znači, gde je to? Ovo mi se mnogo sviđa, kakav preokret ovde. Očekujte, znači, ovde, očekujte poruku, očekujte da vam, čak ako vi živite sa ovom osobom, isto tako, znači, isto. Očekujte, znači, da vam priđe ova osoba i očekujte sa 8, ovde, čujte mene, 8, htjela sam da kažem infinity simbol, 8, znači, znači, evo, respect ovdje piše, courage imamo ovdje, upravo tako, samo poštovanje, znači hrabrost, poštovanje, znači prema sebi, aj prema tebi, pa ovo je divno, ovo mi se sad toliko sviđa kako se ovo sad sve preokrenulo, ali u stvari je evo išlo od samog početka prema tome i sad na kraju samo potvrda. Ova osoba će kao da očekujete veliku promenu, ova osoba kao da isceljuje sada. Wow, evo 6 mačeva imamo ovde, ne želim više da se svađam, ne želim više da sabotiram, želim da u ovom čamcu idemo zajedno u neke bolje dane, mirnije, stabilnije, znači kvalitetnije. Ovo mi se mnogo sviđa, kao da je ovo veliki prelazak, znači iz mnogo lošijeg perioda u mnogo bolje. Evo imam ovde i 10 štapa. Nije vam bilo jednostavno ovde. Molim vas, vi koji imate posla sa bolesnikom, narcisom, znači osoba koju baš briga za sve oko sebe, koja je, što ja kažem, hodajuća zloba, koja je pokvarena, koju baš, znači, koju ni Bog ne može da spasi, ok, koja nema ni dušu, ni srca, ovo za vas nije, molim vas, ok. Ovo je osoba koja nije, znači, loš čovek, pre svega, ali je izgubila kompas. Ok, dok nije srela vas, vaša ljubav, ta snažna emocija, kao da ih je prodrmala, kao da, iako su se upirali, kao da, znači, kao da dopreli ste do njih. I koliko god da je ova osoba to pokušavala da sabotira, pošto užasno se osjeća kada je ranljiva, kao što sam rekla, zbog straha, naravno, kao da i bežala je i sve, znači, i sabotirala i sve, znači, ali kao da će da shvati, pa šta ja to radim? Pa mogu da ti verujem, ja znam da mogu da ti verujem. Vreme je, evo, znači, vreme je da skinem ovu kacigu i vreme je da budem taj čovek ko što ti znaš da ja jesam. ali ja još uvek ga ne vidim, ali bož kako je ovo čitanje, šta je ovo, znači, ali mnogo mi se sviđa, ja se nadam da će ovo da bude za što veći broj od vas, javite mi ako je ovo za vas čitanje današnje, ok, ovo je stvarno, ovo je, evo, kula. Aha, kula, ništa će neće biti isto ovde, da znate. Vi koji, znači, ste slobodni, vrlo moguće ovakva osoba vam ulazi u vaš život. Biće ovde osoba koja će da vam prodrma život, znači, posve. Da znate, ok, ali ovo je, kao što sam rekla, osoba koja je jednostavno kao mali izgubljeni dečak ili devojčica, nije loš čovek. Znači, kao da je imala teško detinjstvo, majka, znači, nije ih usmerila kako treba, nije bila tu za njih, nije im dala ljubavi i slično. Zbog toga je takva osoba. Kao da, znači, ima strah od života. Isto tako, Bože sveti, od sreće, kao da se plaši, o Bože, tako mi se nešto dobro desi, pa onda mi se pokvari sve, pa onda... A pogotovo kad ste vi u pitanju, ova osoba zna šta ima pored sebe, definitivno. I kao da ima ogromni strah da vas izgubi ovde. O Bož, kako je ovo čitanje? Ajmo sada, dosta, znači, ajmo, ko što sam ja obećala za svaki horoskopski znak ću da izvučem po dve karte, ok? Znači, uvek mogu biti uloge i ovde zamenjene. Idemo ovo za, znači, po redu od ovna pa do ribe. I ovo možete da mi gledate za znak, podznak, mesec i za Veneru, ok? Ajmo sada, ajmo, pošto je ovako ljubavno čitanje, ajmo ovu i ajmo ovu, ok, ajmo, ovo je definitivno ljubavno čitanje danas, ovan, doubts. I feel like you are dealing with someone else. Ovde neko sumnja da neko flertuje ili stvarno se viđa sa nekom drugom osobom. Da li vi ili ta vaša osoba? Da li se to dešava ili ne, to vi znate, znači, ali ovde neko sumnja. Ajmo još jednu ovu za vas. Dating, aha, quality time, keeping the relationship alive imamo ovde. Očekujte da ova osoba, znači, kao da će hteti što više vremena sa vama da provede, možda čak da negde otputujete, predloži vam neko putovanje i slično, ok, ali očekujte mnogo, znači, izlazaka, mnogo druženja, ili čak ako vi živite sa ovom osobom, znači, očekujte da ova osoba kao da će hteti da što više vremena provede, znači, sa vama, da znate, ok, ajmo. Big caring. When I met you still show me that you care about my feelings. Mnogo mi se sviđa što si pažljiva. Pažljiv, znači, čak kad sam besan, besna, i tada mi, znači, kada ono, nisam u najboljem izdanju, i tada mi pokažeš, znači, da ti je stalo, pošto nikad ne odustaneš od mene. Ovo mi se mnogo sviđa. Kao da je neko prihvatio nekoga i u najgorem izdanju. Ajmo da vidimo. Evo, clarity, ovo je jako dobro, evo kula. Jasnost ovde očekujte, ovo je kao asmača. Truth of the matter, veil is lifted, seeing clearly, justice is served. Aha, pravdu, očekujte ovde pravdu, vidite ova srceta. Očekujte, znači, ovde neki razgovor, očekujte priznanja, očekujte, znači, neki novi pravac ovde, neki novi put, ok? Ako je neko krio, znači, očekujte da ova osoba skine kacigu, isto tako, da znate. Ako je krio neko kako se osjeća i slično, očekujte ovde, znači, definitivno, što god je sakriveno, bit će otkriveno, da kažem tako. Ok, bikovi, ajmo dalje. Blizanac. Hiding feelings, ova osoba krije osjećanja, ali to obe strane radite. I'm keeping quiet about how I feel because I don't know if you feel the same. Čutim u vezi toga kako se osjećam, pošto ne znam kako se ti osjećaš. Ova osoba je nesigurna. Ili ste to vi. Ajmo jednu ovu. Standing ground imamo ovde. Calling back your power, sticking up for yourself. Imamo ovdje, ovdje jednoj osobi dosta, jedna osoba ovdje želi stabilnost, jedna osoba ovdje želi, znači, zdrav odnos, ovdje jedna osoba čak možda želi da nešto pređe na sljedeći nivo, brak, porodicu, zajednički život, ali znači želim da znam na čemu sam, neću više, znači, da nagađam, ne želim da nagađam. Želim jasnost ovdje. Bome ovdje za nekad vas bračne ponude, ozbiljne, konkretne ponude. Pa imali smo As novčića. Očekujte ovdje velike promjene, da znate. Ili ako ste slobodni, očekujte definitivno takva osoba, materijal za ozbiljnu vezu za brak, vam ulazi blizanci u vaš život, da znate. Rak. Encouraging imamo ovdje. You support me and give me the motivation I need to push myself. Znači, ti me podižeš iz mrtvih, što bi se reklo. Znači, ti si moja inspiracija, ti mi daš elana. Volim kada veruješ u mene. Aha, ali ova osoba još uvijek ne veruje u sebe. To je ovdje izazov. Ali to će da se promeni. Ajmo ovu jednu. Narcissist imamo ovdje, self-absorbed imamo ovdje, one-sided, love-bombing, gaslighting imamo ovdje. Da li ste vi to, naravno se da nemate posla sa nekim narcisom ovdje. Znači, ali za nekad vas kao da, ili čak ako ovdje neki bivša pa narcis, njihova, vaša, ili neko se meša u vašu vezu, brak, narcis neki, pa je to ovdje izazov. Molim vas, uzmite kako ovo rezonuje sa vašom situacijom. Ako ste vi imali posla sa narcisom, znači ovdje rakovi, očekujte definitivno da se ovo završi, ok? Kraj ove veze sa ovim mjesecom u Škorpiji, da znate, ok? Ako je nešto mnogo toksično. Love. 2-2-2. Nemojte da gubite nadu, veru. Samo napred. Misunderstood imamo ovdje. Da li ovdje neki nesporazum se desio? We need to talk. Treba da razgovaramo. You took things the wrong way, piše ovdje. Znači, sve si pogrešno shvatio, shvatila. Evo, pa sada je i retrogradni Merkur još uvek. Evo, vrlo moguće neki nesporazum ovdje da se izdešavao. Neko želi da razčisti i razjasni ovaj nesporazum, da znate. Ajmo jednu ovu. Aha, strategija. Da li vi pravite strategiju, da li ta vaša osoba, plan of action, desire of a successful outcome. Da, neko ima neke ozbiljne planove sa vama i neko pravi strategiju kako da postigne, znači, to sa vama. Ili ste to vi. Uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom. Ajmo, devica. Slow mover. I don't want to move fast. Ne želim, znači, meni treba vremena. Ne želim da žurim nigde. I tend to get in situations that are not good for me. Znači, kao da se imam tu tendenciju da se uvalim u neke situacije ako ubrzavam. Zato želim sa tobom polako. Da li ste to vi, da li je to ta vaša osoba, ili ako ste slobodni, ovakva osoba vam ulazi u vaš život. Da znate. I savjet, nemojte da brzate, ok? Ako je nova osoba. Jednu ovu. Stability imamo ovdje. Aha, idete ka stabilnosti. Da li to sa tom osobom, da li to sa novom osobom, ali ovo je jako, jako dobro. Support system grounded, strong foundation imamo ovdje. Ovdje bome će nešto da ojača ovdje, ili će nešto da ojača, ili ako to nije moguće, znači, vama ovdje ulazi osoba, materijal, ako ste slobodni, ako želite novu osobu. Sljedeća osoba je osoba, materijal za ozbiljnu vezu za brak. Samo da znate. Ovo je odlično. Ajmo dalje, vaga. Desires, I want to make love to you. Opa, vage, šta je ovo? Evo, iz ovog čitanja. I'm feeling for your love. Ova osoba kao da je ovisna, zavisna o vama. Ova osoba ima fantazije o vama danonoćno, samo da znate. Ova osoba nikad im nije dosta vas. Što ste im to uradili, vage? Ako ste slobodni, neka mnogostranstvena osoba vam ulazi u vaš život, da znate. Jednu ovu. Anger, ko je to ljut? Vi ili ta osoba, ili ovdje ima neko problem sa besom. Easily triggered, upravo tako, kao da neko nema uopšte problem da se odmah razljuti, ono, razbesni. Što se ovdje dešava? Ajmo dalje. Što imamo sada? Škorpija. Things were going so well, then it just stopped and I don't know why. Jeste vi to već imali, ja mislim, tu poruku? Sve je bilo odlično, sve je išlo fenomenalno i onda samo se neko povukao, čak nestao za neke od vas. I neko se sada pita šta ti je, zašto, zašto si nestao, zašto si se barem povukao? Da ste to vi ili ta vaša osoba? Ajmo jednu ovu. Zašto? Zato što ste se nekome previše približili, Škorpije, zbog toga. Ili ste to vi? Ha, growth, bome, očekujte, opa, Škorpije, bome, očekujte ovdje promjenu na bolje, boljitak, rast, da bude još jače, intenzivnije, znači emocije, strast, želja između vas. Love grows stronger and deeper over time investment, imamo ovdje, aha, ovo ima potencijala. Ako to nije moguće sa tom osobom, znači očekujte, evo, neku mnogo strastvenu osobu, znači ima da se zaljubite, nećete znati kako se zovete, da znate. Ako ste i slobodni, da znate, ali za većinu od vas očekujte sa tom vašom osobom, vi znate kako i šta rezonuje sa vašom situacijom, znači boljitak, rast, ok, mnogo bolju situaciju, da znate. Strelac, make or break. We have been dating for months now, what are we doing? Znači sada se već koliko viđamo, meseci, čak možda godine ovdje za nekada, šta smo? Više odluči, više preseći, šta hoćeš, šta želiš, da ste to vi duše moje strelske. Ili je to ta vaša osoba, sad vi znate. Ali jedna osoba ovdje želi definitivno da više zna na čemu je. Da li ste to vi ili oni, ha? Ajmo da vidimo. Vrlo moguće očekujete jedno putovanje uskoro, znači sa tom osobom, isto tako i da se onda sve razjasni, upravo tako. Ovo je vaša osoba, duše moje, vidite ovo, written in the stars, ovo je vaša sudbina. Ako to nije slučaj, vi koji ste, pošto kod vas sve živo se dešava, strančevi, vi koji jeste prekinuli, raskinuli, znači zauvek, možda čak neku mnogo toksičnu osobu, znači ako je to vaš slučaj, vaša prava osoba ovdje dolazi. Okay? A vi koji dobro znate da ta osoba jeste, znači pa možda vas strah, strelčevi, da se uozbilite, duše moje strelske, imamo ovdje, znači ovo definitivno sudbina ovdje će da zakucka na vaša vrata. Vi znate da li već imate tu vašu osobu pored sebe. Ako je to vaš slučaj, očekujte promjenu ovdje. Vrlo moguće, kao što sam rekla, zajedničko putovanje i da onda odlučite kako napred. Ili ne morate sad svi da putujete. Definitivno očekujte da se uskoro ovdje, da nešto pređe na sljedeći nivo. Strelčevi, znači, ako to nije vaš slučaj ili ako ste slobodni, očekujte vašu osobu. Ovdje piše, znači, unexplainable connection, fate, destiny. Ovo je sudbina. Ovo je nešto što ne možeš da opišeš, takva konekcija je ovdje u pitanju. Opa, strelčevi, bit će ovdje svega. Ajmo dalje, jarac. Ovdje neko mnogo nesiguran, vi ili ta osoba, mnogo posesivan, ljubomoran, kao da neko, znači, mnogo ima oko sebe ljudi, pa zbog toga neko je udvarača potencijalnih, znači, pa je ta druga osoba mnogo nesigurna, ljubomorna, posesivna. Što se ovdje dešava, ha? Ajmo još jednu ovu. O Bože, evo sunce, a pre kraj sveta bilo ovdje i nevreme. Ha, fed the F up piše ovdje, walking away, dissatisfied, annoyed, upset. Što se ovdje dešava? Vama je pun kufer ovdje, znači definitivno. Da ste vi ovdje, šta je ovdje? Ovdje je neko toliko nesiguran, toliko posesivan, ljubomoran, da ste otkačili ovu osobu, izgubili živce. Kao da vam je više dosta toga da morate stalno da se opravdavate. Idete na poslovni sastanak i stalno neko vas zove, proverava gdje ste, s kim ste, šta pričate, šta, kad se vraćate kući, znači, ili mogu biti uvek uloge ovdje zamenjene, ok? Kao da će neko da kažemo, dosta više, šta ja, ako ti ja lepo kažem, ne želim druge osobe, želim tebe. Ako ti meni ne veruješ, ja razumem, bivša te je prevarila, znači, ili šta god da ti se desilo, ali ja neću, sve dok sam sa tobom, ne želim da budem sa nikim drugim. Ako ti meni ne veruješ, znači, ako ćeš ti meni 100 puta na dan da me zoveš, ako ćeš ti 100 puta na dan da me pitaš jesam te prevario, s kim sam, gde sam, ne želim više ovo, meni je ovo, znači, do ovde došlo, da se ja moram da se opravdavam, znači, za šta? Što se ovdje dešava, ha? Jau, jau, jau. Godolia. Commitment. Bome ovdje ozbiljna veza. Ako ste slobodni, nećete više dugo biti slobodni ako to znači ne želite. I haven't told you yet, but I want you to be my man, woman. Nisam ti još rekao, ali želim da si ti moja ženska, moj muškarac. Želim ozbiljnu vezu sa tobom. Imamo ovdje, znači, ili ako vi već imate tu osobu, ako ste upoznali nekoga, znači, pa nije ozbiljna veza. Bome ovdje očekujte promjenu, da znate. Opa, ili vam ovakva osoba stiže. Ako niste uspjeli sa nekom osobom, to je zato što shvatit ćete uskoro zašto. Ok, samo to ću da kažem. Ako ste, znači, prekinuli mnogo toksičan odnos, shvatit ćete uskoro zašto. Zašto su vas anđeli, znači, zaštitili, vaši vodiči, zato što napravili su mesta ili će tek da naprave mesta za nešto fenomenalno. Ok, za pravu stvar. Ovo je sad specifično, molim vas, ako ovo ne rezonuje sa vašom situacijom, podznak, mjesec, Venera, poruka. Ok, ajmo još ribice. On my way, stižem, dušo, stižem. I don't want us to stay mad at each other. I'm coming over soon. Ne želim da smo ljuti i dugo jedno na drugo. Znači, stižem. Želim da popravim, ispravim situaciju. Želim da se pomirimo. Ili čak ako vi živite sa tom osobom isto. Znači, želim da se pomirim sa tobom. Što imamo ovdje? Contentment. Opa, neko je ovdje ljubomoran. Pa evo, put mjesec u Škorpiji. Škorpije su ljubomorne, posesivne. Jel' tako, duša moje škorpionske? Evo, znači, evo, nije čudno takva energija u čitanju ovdje. I checked your phone and it feels good to know I can trust you. Aha, da li ovdje vam neko gleda telefon ili će tek neko da vam špionira i provjerava telefon. Ili na neki drugi način da malo vidi šta radite. Ali, ili ste to vi, duše moje, ili ta vaša osoba. Ali neko će da bude mnogo srećan zato što će da shvati da može da vam veruje. I neko će da znači zaspe ono ko malo dete spokojno pošto zna da ste im verni. Ili ovo kontra. O Bože, ribice, još ovu jednu sam vam dužna. Turning over a new leaf. Okrećemo novo poglavlje. Opa, znači changes in action, znači promjena ovdje and behavior, znači promjena u ponašanju, promjena, neko će da promjeni, znači, sve u vezi vas, ok? Neko želi da se, i neko će da taking accountability, neko želi da preuzme odgovornost. Neko ovdje će htjeti da promeni, znači, ovdje situaciju. Kao da će neko htjeti ovdje, znači, biti spreman da započnete ovdje od nula iz početka. Ovo mi se mnogo sviđa, ribe, za vas, samo da znate. I šta mi ovdje? Evo što sam rekla, evo, ne mogu da verujem na početku čitanja i evo, na kraju samo tačka na i, znači, evo, sve će da se uskoro iskristališe. Značite ili novi početak, new cycle, znači fresh start, piše ovdje beginnings, ending, znači ili novi početak, bolji, mnogo bolji, stabilniji, znači ovog puta, ili ovdje novi početak sa nekom novom osobom. Znači, to vi znate, ok, ali za većinom od vas novi početak sa ovom osobom. Vi znate šta je moguće, šta je, znači, u vašim srcima i šta rezonuje sa vašom situacijom. Čim počnete da razmišljate da li ovo jeste za mene, da li ovo nije za mene, nije. I tačka, odmah, znači, se prepozna ono što jeste za vas, ok, ali bilo kako bilo, značite na čemu ste ovdje. Ovo je kao as mača, ono, znate da se sve raščisti i razjasni. Ovome sam pričala na početku čitanja. I evo, na kraju samo ovdje potvrda. Hvala, anđeli, eto. Tako da, eto, značite vi na čemu ste. Neće biti više ništa ovdje ko što je bilo. 10 štapa imamo tako jedan. I ovdje 6 mačeva, znači teži period ostavljate iza sebe. Ok? Spremite se za mnogo lepši, bolji period koji je pred vama. Vi znate sa kojom osobom, za većinom od vas sa ovom osobom. Ok? A ako to nije moguće, ako to nije vaš slučaj, evo, tek vaša osoba stiže, da tako kažemo, ok? To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Ja vam želim lijep dan. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.